tradicionalnom janjevačkom pjesmom o Nikolo započelo je svečano misno slavlje u čast Svetog Nikole, održano u župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Gornjoj Dubravi u Zagrebu, na kojem se okupilo mnoštvo vjernika janjevaca. Njihovi su preci u 14. stoljeću u potrazi trbuhom za kruhom naselili Kosovo unatoč povijesnim neprilikama. Sa sobom nisu ponijeli nikakvo bogatstvo, ni zlato, ni srebro. Ali su zato ponijeli sa sobom nešto veće, bogatije, a to je vjera. Ta vjera bila je svjedočena u Janjevu koje Papa Benedikt XI spominje kao središte katoličke župe Svetog Nikole. Janjevački vjernici su njemu najzahvalniji što su opstali do današnjih dana. S obzirom da su oni tradicionalno dobri vjernici, odani Bogu, crkvi i svome narodu. Njihova odanost hrvatskom narodu vidljiva je u očuvanoj tradiciji preko koje se s ponosom mogu prisjećati svoje slavne povijesti. Ova naša nošnja za nas predstavlja dio tradicije i bogate janjevačke povijesti i kulture koju smo mi sa sobom donijeli u matičnu zemlju. I evo nas danas. I to je dobro vidjeti da ljudi sačuvaju svoju memoriju, svoj identitet i to je naše blago. Misno slavlje svojim pjevanjem uzveličala Klapa Janjevo, koja je ujedno i proslavila svoju 10. obljetnicu postojanja. Predsjednik Hrvatskog društva Janjevo svoje govor završio mislima o budućnosti i zaključio: želim se vas kao i sebe ohrabriti da se prestanemo panično bojati što će biti sutra glede naše zemaljske sigurnosti, jer će se sutra pobrinuti za se. Zalog budućnosti Janjevaca su djeca, koje su se ipak najviše razveselila Svetom Nikolom. Tra la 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 la, da će Sveti Nikola. Tra la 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 la, da će Sveti Nikola.